Iznimno mi je drago da smo se skupili ovdje večeras u Noelu. Drago nam je da su s nama tu naši prijatelji vinarije, vinoljupci, vinski kritičari, novinari i poznati hrvatski vinski someljeri. Drago mi je da smo se skupili, da svi skupa odradimo jednu lijepu promociju Frankovke. Mi smo vinarija Enosofija iz Feričanaca. Radimo mnogo različitih vina, a u fokusu nam je Frankovka, koja je tradicionalno prisutna već preko 200 godina u Feričancima. Večeras ćemo imati priliku pokazati sva lica Frankovke uz ovu prekrasnu hranu koju nam je spremio naš šef ovdje u Noelu. Pa evo, ja kao dijete Feričanaca, meni je ostalo u sjećanju da je Frankovka uvijek u Feričancima bila kraljica vinograda i da smo nekako, kad bi pričali o vinu, uvijek nas je to asocijalo na Frankovku. I mislim i mi u Feričancima, u našoj vinariji, da smo uspjeli napraviti od Frankovke vino koje je, se nadam da će biti priznato u svijetu, a i nagrade koje smo već do sad dobili nam potvrđuju da smo na dobrom putu. Frankovka je jedna iznimno interesantna sorta, jako polivalentna sorta, što volim reći, jer može postići se široka lepeza ovaj vina. Što se tiče, kad pričamo o Frankovku u kontekstu crnog vina, to je jedna svježa sorta, voćna, puno bobičastog crnog i crvenog voća, uvijek malo više svježine. Temperatura crvenog vina je jako, jako bitna za serviranje i za kušanje. Sobna temperatura je idealna, naravno, za to, ali ne sobna koja je naravno danas, nego sobna koja je bila nekoć, odnosno to je nekakvih 16 stupnjeva. Na 16 stupnjeva alkoholi su ujednačeni, buke, miris i okus dolaze u jednu ravnotežu. Odabir čaša je uvijek bitan. Znači, svako vino drugačijeg je okusa u različitim čašama. Naši sommelieri večeras su se stvarno jako potrudili. Servirat ćemo, znači, vina u bordoškim čašama kako bi dali svoj puni potencijal. Zanimljivost je da je nama preko 50% sortimenta u vinogradu zapravo crne vinske sorte, dok je u ostalim vinarijama na kontinentu preko 80% zastupljen bijeli sortiment. Tradicionalno Feričanci su još iz doba Austro-Ugarske vezani na crni sortiment, pa time vodeću Frankovku. I zanimljive su priče, još iz davne priče iz Austro-Ugarske, gdje se u Kuri Mihajlović, Franz Liszt, dok je skladao svoje jedne od najboljih skladbi, pio upravo Feričanačku Frankovku. Mogu vam ispričati jedan događaj nedavno iz HNK, gdje smo mi bili sponzori jednoj večeri, jednom događaju, i došao je gospodin jedan, pitao je koje je to crveno vino, rekao mu je konobar, pa to je Frankovka. On je pitao, imate nešto drugo? Kaže, nemamo. Ja kažem, pa niste probali. I kad je čovjek probao, iznenadio se ugodno. Mi u principu smo veliku pažnju u Feričancima, u našoj vinariji, posvetili Frankovki i mislim da ćemo kroz sve ovo što radimo u budućnosti Frankovku dovesti na ono mjesto koje zaslužuje.